Ženi sina. Kada su prošli tjedan otvorili posljednju etapu Pelješkog mosta, završni dio pristupnih cesta. Zaista smo evo radosni što smo došli ovdje danas u Viroviticu da konačno otvorimo izgradnju dugo očekivane brze ceste Virovitica, odnosno Bjelovar Virovitica, granica sa Mađarskom. Tu sam zajedno u prisustvu najvažnijih cestovnih infrastrukturnih projekata danas u Hrvatskoj, a to je izgradnja brze ceste Bjelovar Virovitica granica sa Mađarskom. Ono na što smo najviše koncentrirani je da se Virovitica kao centar županije, koja ima velike potencijale, koja je čitavo vrijeme razvila velike projekte i u gospodarstvu i naravno čitava županija, ima strašan potencijal i tu se događaju zaista pozitivni trendovi kad govorimo o razvoju gospodarstva. Bitno je napraviti tu brzu cestu, evo i sami dolazeći ovdje danas, bilo sa strane od Bjelovara ili od Kutine, vidimo da je to zaista dislocirano na neki način i da ozbiljnijeg razvoja gospodarstva i poduzetništva nema, ali i života općenito bez izgradnje te ceste, pa smo u tom smislu, evo, Hrvatske ceste su pripremile i dobile građevinske, znači izradile projektnu dokumentaciju, dobile građevinske dozvole i izabrali izvoditelje za ovih prvih 5,5 km. Znači danas otvaramo radove na dvije faze, jedan je čvor Virovitica, drugo je spoj Virovitica Spišić Bukovica. Oba projekta ukupne vrijednosti oko 30 milijuna eura bez PDV-a. A ono što nas očekuje u ovoj godini je da ćemo raspisati natječaj za prvih 15 km od Bjelovara prema Virovitici. Tako da ćemo imati ove godine zaista puno aktivnih već faza na ovoj brzoj cesti, a plan je da se ovaj spoj između Bjelovara i Virovitice završi 4 godine, to je plan Hrvatskih cesta, tako da bi onda konačno imali spojenu Viroviticu na Bjelovar, kasnije Bjelovar s brzom cestom prema Zagrebu i tu bi zapravo riješili pitanje prave cestovne povezanosti sa Viroviticom. Što se tiče ovog drugog dijela prema mađarskoj granici, tu još moramo zajedno sa susjednom državom odrediti točku spoja, to još uvijek nismo učinili, moramo s njima sjesti i dokumentacije kako bi išla realizacija i te posljednje faze spoja Virovitice prema mađarskoj granici. Sve u svemu, evo, drago mi je da smo tu, da radovi kreću. Ono što je bitno da Hrvatske ceste rade na svim aktivnim, sve faze su aktivne ovog projekta. Ponavljam, raspisat ćemo natječaj već ove godine za 15 km od Bjelovara prema Virovitici i onda nam ostaje nekih 20 km za procjene da će se natječaj raspisati u 24. a sve skupa bi trebalo kroz 4 godine biti gotovo. Evo, hvala svima i izgradnje u ove dvije faze koje danas kreću. Evo, hvala vam lijepo. Vladi gdje su bili nadležni saborski zastupnici, župan gospodin Oleg Butković i ja, gdje smo dogovorili konkretno ono što je najvažnije, novac za dokumentaciju, za izgradnju kompletne dionice od Bjelovara do mađarske granice i time su započele aktivnosti na izradi projekta. Nijedan projekt u Hrvatskoj ne može proći lagano. Evo, uzmite si da se nekako intenzivno na ovom projektu radi skoro 16 godina uz izmjene zadnjih godina, 5-6 godina uz intenzivne sastanke i sve uspjeli smo nas doći do građevinske dozvole za etapu 3, znači to je čvor Virovitica i čvor Virovitica-Bukovica. Ostala je etapa od Bukovice do Bjelovara u dužini 41 km, kao ste čuli ministra, 15 km će se spisati ove godine. Mi se nadamo da će se za ostatak, s obzirom da smo dobili i sufinanciranje od strane Europske komisije kroz operativni program konkurentnost i kohezija, za ovu cestu je odvojeno oko 94 miliona i nešto eura. Ostatak će se osigurati preko Hrvatskih cesta u suglasnost Vlade. Mi smo i jučer imali sastanak na političkoj razini gdje je upravo premijer dao apsolutnu podršku ne samo ovom projektu brze ceste na području
našu županiju nego i za sve ostale, ali ono što je možda najvažnije reći da je vlada osigurala financijska sredstva i da od početka nismo uopće sumnjali što se tiče financiranja same ceste, problem je najveći bio u ishođenju dokumentacije. Znači svi ovdje ljudi koji su radili na dokumentaciji, ja im čestitam, evo i Hrvatskim cestama, to smo napokon došli do kraja. I možda najvažniji podatak zbog građana i svih koji nas slušaju, radit će se dvije trake dionice, a kompletno će biti izdane građevinske dozvole za četiri trake u punom profilu. Nakon izgradnje dvije trake, kada se bude snimilo opterećenje ceste, moće se pristupiti izgradnje u punom profilu. Uglavnom, zahtjevna je dionica odavde do Bjelovara, imamo preko 13 objekata raznih vrsta, nadvožnjaka, podvožnjaka, tunela. Tako da je i vrijednost projekta velika, ali ono što je najvažnije, važno je da smo danas radili započeli. Možda je ovo mali korak za Hrvatsku, a za ovaj virovitički kraj, za ovaj dio Hrvatske, to je korak neizmjerljiv, ne možete ga mjeriti. I ono što sam rekao jučer i premijeru, danas evo i s ministrom razgovarajući, ovo nije projekt samo da bi se mi vozili sat vremena do Zagreba, sigurnost prometa, naravno je da je to bitno. Najvažnija je stvar što se ovdje vama iza leđa nalazi jedna od najvećih poduzetničkih zona u Republici Hrvatskoj, to je mega zona Zapad 2 koja je upravo naslonjena na ovaj čvor Virovitica na brzu cestu koja je 359 hektara. Nakon proširenja te zone to će biti jedna od najvećih poduzetničkih zona u Europi. Cesta u Hrvatskoj koje su prioritetne i koje moramo izgraditi u narednom razdoblju. Jedna od tih je ova o kojoj danas otvaramo radove, druga je spoj Požege na autocestu, znači Požega Staro Petrovo selo, tu je Srijemska transverzala, tu je obilaznica Vukovara, tu je rasplet cijeli oko Splita, znači multimodalna platforma Split, Omiš Split Solin sa čitavim jeli spoj, odnosno plus još tunel Kozjak, znači spoj na D8, Vučevica D8, Zagvozd Imotski, na brza cesta do Koprivnice, završetak znači do Koprivnice i koja se sad već i gradi, još neke obilaznica Drniša i tako dalje, sve ne nabrajam. Sve te brze ceste koje mi moramo iza obilaznice graditi neće biti dovoljno evropskih sredstava za financirati sve te projekte. Međutim, mi ćemo vrlo brzo, budući da Hrvatske ceste rade na svim tim projektima, imat će vrlo brzo građevinske dozvole, ići u jedno kreditno zaduženje gdje ćemo zatvoriti financijski da možemo realizirati sve ove projekte. Tako da se nemojmo opće opterećivati koliko ima sredstava evropskih ima. Europa je više koncentrirana i usmjerena prema željeznici nego prema cestama. Tih 170 milijuna eura koji su nam raspolaganju ćemo rasporediti na ova dva projekta o kojima Josip govorio, ali uključujući ove druge, ićemo isto tako u realizaciju jer moramo završiti te sve te brze ceste.